Dragi svi sudionici biblijske karavane, srdačno vas pozdravljam na našem četvrtom susretu. To je ujedno i posljednji susret u ovoj godini. Večeras je s nama velečasni Ivan Benaković, a on će nam na temelju psalma 91. progovoriti o Božjoj vjernosti i ljudskom povjerenju, odnosno o temama i poticajima koji se mogu iščitati iz ovoga psalma. Velečasni Ivane, dobrodošao na ovaj susret. Hvala ti što si prihvatio naš poziv i hvala ti što ćeš nam večeras protumačiti ovaj psalam. Hvala lijepa vama na pozivu, evo, dragim kolegama koji su također bibličari, proučavaju Bibliju. I evo, drago mi je da svi zajedno, mi koji se više bavimo Biblijom, kojima je Bog dao da više možemo u nju pronicati, evo, da možemo i sa vjernicima koje to zanima, vjerujem da ih ima puno, da možemo, evo, doista ono znanje koje smo sami primili, da možemo ljudima dati. Evo, to mi je uvijek drago. Evo, još par riječi o tvojoj biografiji, tako da oni koji te ne poznaju ili te još nisu upoznali, saznaju nekoliko informacija o tebi i o tvome dosadašnjem putu. Velečasni Ivan je rođen u Vinkovcima, odrastao je u Županji. Filozofsko-teološki studij je završio u Đakovu kao kandidat za svećenika Đakovačko-osječke nadbiskupije. Kasnije je studirao u Rimu na Papinsko-biblijskom institutu, gdje je postigao magisterij iz biblijskih znanosti, a potom je postigao doktorat na sveučilištu Gregorijana. I ono što je, evo, posebno večeras za ovu našu temu zanimljivo jest da se velečasni Ivan usavršavao na više mjesta u poznavanju hebrejskog jezika i vjerujem da će nam to večeras praktično i pokazati kod tumačenja ovoga psalma. Velečasni Ivan je trenutno profesor na Teološkom fakultetu u Đakovu, predaje biblijske predmete Staroga i Novoga Zavjeta, a također je aktivan i u pastoralu kao voditelj Ureda za biblijski pastoral Đakovačko-osječke nadbiskupije, ali evo i kao pastoralni pomoćnik u Župi. Toliko o Ivanu, dalje ćemo čuti što će nam on progovoriti, a susret ćemo započeti kao i do sada uvijek molitvom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Slušajte nebesa, sad ću govoriti. Čuj, zemljo, riječi usta mojih. Nek mi nauk daždi poput kiše. Kao rosa riječ nek moja pada. Kao kišica po mladoj zeleni. Kao pljusak po travi velikoj. Jer Gospodnje ću ime uznositi, a vi Boga našega veličajte. On je stijena, djelo mu je savršeno, jer pravi su svi njegovi putovi. Bog je on vjeran i bez zloče, pravedan je on i pravičan. Evo, započeli smo jednim tekstom iz knjige Ponovljenog zakona, ali se sada selimo u jednu drugu biblijsku knjigu, a to je Psaltir ili knjiga psalama, i večeras ćemo osobito razmatrati psalam 91. Pa evo, možeš ti, Ivane, pročitati. Mogu. Ti što prebivaš pod zaštitom Višnjega, što počivaš u sjeni svemogućega, reci Gospodinu, zaklone moj, utvrdo moja, Bože moj, u koga se uzdam. Jer on će te osloboditi od zamke ptičarske, od kuge pogubne. Svojim će te krilima zaštititi i pod njegova ćeš se krila skloniti. Vjernost je njegova štit i obrana. Nećeš se bojati strašila noćnoga, ni strelice što leti danju, ni kuge što se šulja kroz tmine, ni pošasti što hara opodne. Pa nek padaju tisuće kraj tebe, deseci tisuća s desne tvoje, tebi se neće primaći. Tek što okom pogledaš, već ćeš vidjeti plaću grešnika, jer Gospodin je zaklon tvoj, Višnjega odabra sebi za okrilje.
Nećete snaći nesreća, nevolja se neće prikučiti šatoru tvojemu, jer anđelima svojim zapovjedi da te čuvaju na svim putima tvojim. Na rukama će te nositi, da se ne spotakneš o kamen, nogom ćeš gaziti lava i ljuticu, zgazit ćeš lavića i zmiju. Izbavit ću ga jer me ljubi, zakrilit ga jer poznaje ime moje, zazvaće me, a ja ću ga uslišiti, s njim ću biti u nevolji, spasit ću ga i proslaviti. Nasjetit ću ga danima mnogim, pokazat mu spasenje svoje. Evo ga, sad smo i čuli tekst o kojem ćemo večeras razmišljati i koji ćeš nam ti protumačiti. Pozivam sve one koji imaju Bibliju negdje u blizini da jednostavno otvore i pronađu psalam 91. jer tako će biti lakše pratiti evo sve ono što ćemo pokušati tijekom ovog našeg susreta dotaknuti. Ivane, evo počeli smo sa knjigom ponovljenog zakona, prešli smo u knjigu psalama ili psaltir kako se zove i evo psalam 91. U kojem se kontekstu nalazi i kojoj književnoj vrsti pripada? Kako da dobijemo evo taj neki prvi uvid zapravo prvog konteksta, a onda i književnoj vrsti u kojoj ga možemo svrstati, odnosno postoji li uopće puno književnih vrsta unutar psalama? Da, mislim da je ono što je temeljno za naše gledatelje, za naše slušatelje koji se žele malo više baviti psalmima, dakle uvijek početi sa određivanjem dakle književne vrste psalma. I oni koji se ozbiljnije bave bibličari sa egzegezom psalama znaju da je to doista jedan od temeljnih koraka u analizi psalama. Primjerice, sjećam se kada sam osobno studirao na Papinskom biblijskom institutu, kada sam radio egzegezu psalama sa jednim profesorom, bibličarom, salezijancem, Gianijem Barbierom, Gianguerino Barbiero, onda je on uvijek isto tako započinjao dakle, sa smještanjem psalma unutar određene književne vrste jednog konteksta. Zašto? Zato što psalmi po svojoj vrsti mogu biti različiti. Prva stvar, treba vidjeti je li neki psalam neka tužbalica, neka tužaljka, ili je neki psalam radosna pjesma, pohvalna pjesma. To je jedna stvar. Druga stvar, treba vidjeti je li neki psalam jednostavno molitva, a svaki psalam jeste molitva, molitveni tekst gdje se onaj koji moli psalmista obraća samome Bogu. A osim toga, vrlo važno je vidjeti je li sam psalam određena didaktička pjesma, odnosno poučna pjesma, gdje psalam želi biti nešto što želi poučiti svoje slušatelje. Osim toga, treba vidjeti gdje kontekstualizira, dakle, psalam, možemo li psalam staviti unutar određenog prostora. Dakle, puno je dakle elemenata kad govorimo o književnoj vrsti psalama. Dakle, prva stvar, narav teksta, dakle, kakav je tekst u pitanju, dakle, njegov stil izražavanja, a s druge strane, prostor i vrijeme u koje ga stavljamo. Pa tako i ovaj psalam 91. vrlo važno je staviti dakle, u kontekst u kojem se on nalazi. Dakle, vidjeti nalazimo li se u pustinji ili se pak nalazimo u hramu ili se nalazimo u sinagogi ili na nekome drugome mjestu. To je jako važno. Zato je primjerice kad i hodočasnici dolaze u svetu zemlju i kad im nekada dajem neke upute, onda im znam uvijek reći ajmo sada probati uživjeti neke psalme u točno određenom mjestu, kontekstualizirati ih, da vidimo koliko onda oni bivaju nekako jasniji. Evo, tako i ovaj psalam 91. je doista važno kontekstualizirati. Međutim, treba reći primjerice sa poznatim talijanskim bibličarem Ravazijem, Gianfranco Ravasi, koji je napisao monumentalni komentar psalama u tri volumena, dakle 150 psalama u hebrejskoj Bibliji i sami psalmi se na hebrejskom jeziku nazivaju tehilim, odnosno to su molitve, dakle gdje vidite moliti se Bogu. Ravasi govori da je ovaj psalam problematičan, ne samo Ravasi, nego i drugi, primjerice Mitchell Dahoud, ili ne znam Kittel ili neki drugi koji su se bavili više psalmima, primjerice Zenger, Ernest, dakle to su njemački bibličari, oni govore dakle o problemima kako ovaj psalam kontekstualizirati. Dakle,
Ono što nekako možemo sažeto reći, problem ovoga psalma, i to ćemo uskoro vidjeti, je ne znamo nekada tko govori, evo, to je problem. Započinje sa jednim licem, pa prelazi na drugo lice, pa treće lice. I to je uvijek problem kod čitanja poetskih tekstova Svetoga pisma. Tako je primjerice, evo, u vremenu smo do Šaša, tako je primjerice problem kod Izaije. Mi čitamo stalno Izaiju ovih dana. Vi ne znate točno tko govori, koji glas to govori. Sad je treće lice jednine, sad je prvo lice, sad je jednina, sad je množina i sad govori Bog. Evo, to je isto problem i kod ovoga psalma, u koji ga kontekst smjestiti. A drugi neki komentatori, recimo, neki će reći da ovaj psalam jednostavno molitva koja prikazuje iskustvo gdje je netko oslobođen od neke teške zarazne bolesti. Evo, neki tako, recimo, Kraus, primjerice Kraus govori o ovom psalmu, dakle da ovaj psalam dakle, polazi iz jednog konteksta bolesti i ozdravljenja, gdje čovjek doista onda iznosi iskustvo svojeg ozdravljenja. Drugi će reći nešto drugo, ali ono što nekako dominira, primjerice Ravazi donosi sažetak, drugi komentatora, reći će da ovaj psalam treba nekako smještati kao didaktičko-poučnu pjesmu o pouzdanju u Boga, i to je ona temeljna nit koju ćemo mi razlagati ovdje, dakle povjerenje u Boga unutar hramskog prostora. Tako da ovaj psalam želi biti uputa hodočasniku na neki način, dakle da doista može pronaći unutar hrama, u okrilju hrama, svoga zaštitnika. I onda se kroz različite epitete, slike i metafore prikazuje na koji način Bog štiti svoj narod u kontekstu jedne realne kritične situacije, a tih situacija vidjet ćemo u ovome psalmu jako puno. To je nekako ono što možemo reći o ovome psalmu i njegovoj književnoj vrsti. Ti si nekako napravio dvije strukture. Jel? Najprije ćemo vidjeti ovu strukturu po strofama, onda i poslije drugu. Zapravo svaki psalam je moguće na više načina, odnosno iz više perspektiva promatrati, čak i samu strukturu psalma, odnosno i strofe, jel? Tematski. Ovdje si nekako podijelio u tri strofe, ali u ovoj, ajmo reći, što mi imamo kao prvu strofu u našim nekim prijevodima, zapravo to si ti nazvao kao temeljnu misao. Zašto je na početku evo ta temeljna misao zapravo iznjedrila četiri Božja atributa? Da, ova temeljna misao je iznjedrila, pa možemo reći atributa, odnosno možemo reći četiri imena za Boga. Jer ovo su različita imena koja se prikazuju za Boga, odnosno za Božju stvarnost. I kad čitate hebrejski tekst ovoga psalma, onda doista možete vidjeti, dakle, Elion, Shaddai, Jahve i Elohim. Sve su to tekstovi koji se u Starome zavjetu prikazuju, dakle, za stvarnost Boga. Jer kad se govori o Bogu u kontekstu Staroga zavjeta, treba govoriti o različitim imenima za Boga, dakle, o različitim konceptima za Boga. Ali svi ti koncepti prikazuju jednostavno Božju snagu, odnosno Božju moć, gdje Bog doista prilazi čovjeku i pomaže mu. Evo, to je ono što je zanimljivo. Ali zašto su ta različita imena? Zato što postoje različite tekstualne tradicije. Ovisno koju tekstualnu tradiciju koristimo i iz kojega podneblja ona dolazi, tako imamo i različita imena za Boga. Naravno da je nama teško o tome govoriti danas iz naše monoteističke perspektive, gdje mi koncept Boga, dakle za nas katolike, nešto drugo. Međutim, koncept Boga u Starome zavjetu, i to je ono što ovaj psalam govori, je nešto sasvim drugo. Bog je nekako u određenim podnebljima, dakle samoga Bliskoga istoka, se drukčije nekako poimao. I to je nešto što je dominiralo. Dakle, još uvijek nemamo, možda će to zvučati previše sad teološki, unifikaciju kulta. Što bi to značilo? Dakle, da imate kult jednome Bogu. Dakle, to je nešto što postupno dolazi unutar samoga Izraela. I upravo je ovaj psalam prikazatelj, dakle, kako postoje različiti kultovi unutar istoga naroda i kako se s vremenom jednostavno profilira jedan kult, a to je kult Boga Jahve. Ali to nije nešto što nas ovdje treba, ne znam, nekako zbunjivati, smetati nas, budući da mi, ono što želimo mi crpsti iz ovoga psalma, jeste prije svega
ona teološka linija, teološka nit, a to je, dakle, centralno je, dakle, da Bog doista štiti svoj narod, pomaže svoj narod u konkretnim, dakle, situacijama u kojima se on nalazi. I sad, kad smo to rekli, dakle, temeljna misao o toj Božjoj protekciji, Božjoj zaštiti, Božjem protekcionizmu je izrečena, dakle, u recima 1 do 2. Zatim se psalam strukturira, budući da ima 16 redaka, strukturira se u različitim strofama. To je jedna podjela, dakle, obzirom na, više obzirom na tematski, ne toliko na likove, na ono što se pojavljuje, ali sad tematski, dakle, prvo je, dakle, prikaz Boga, njegove svemoći i zaštite, i kroz različite imena za Boga. Zatim imamo prvu strofu, tako bibličari najčešće govore, od 3. do 8. retka, gdje se kroz simbolizme, različite simbolizme života, dakle, psalmi su uvijek koriste se nekom poetskom slikom iz života, da bi prikazali realne situacije u ljudskom životu. Ali poeta je uvijek onaj koji kroz pjesnički stil prikazuje nešto što mi proživljavamo svi u svome životu. I upravo je poezija ona koja nam prikazuje načine kako ćemo se nositi sa konkretnom realnom egzistencijom koja je često surova. I to je ono što želi naglasiti ovaj psalam. I u toj surovosti života ono se prikazuje, dakle, u toj prvoj strofi od retka 3 do 8, dakle, kroz simbolizam strelica, vidjet ćete, otrova, dakle, otrovnih strijela, kuge, pošasti, kako je Bog onaj koji od toga štiti. A ona koja je temeljna isto bila pošast, osim elementarnih tih, dakle, nepogoda ili, dakle, otrovanja ili nečega što bi bilo konkretno, dakle, ugroza života, to je bio rat. Znači, rat je nešto što je na Bliskom istoku, nažalost, moramo to konstatirati, to je nešto što je uvijek bilo prisutno. I kad gledate povijest izraelskog naroda, na koji način su Izraelci, pa i Sjeverno i Južno kraljevstvo, gledali Boga koji je živ, koji je prisutan? Pa oni su to gledali kroz konkretnu pomoć, dakle, spasensku pomoć Boga u onim situacijama gdje su trebali biti oslobođeni. I Bog je bio spasitelj onda kada ga oslobodio od neke teške traumatske ratne situacije. I zato je to ono što je prikazano u recima 3 do 8, kako smo vidjeli i još ćemo vidjeti. Zatim imamo drugu strofu, 9 do 13, gdje se prikazuje da je Bog zaklon i utvrda. To je jedna standardna slika da se prikaže Boga zaštitnika. Mi to danas ne možemo razumjeti iz kojega razloga, vidjet ćemo kasnije, iz razloga što današnji gradovi nemaju zidine. Dakle, vi kad današnji grad, gledate, koji to grad ima baš zidine, malo ih je takvih gradova, gdje imate utvrdu, gdje imate, i onda kad dođete na neke starije lokalitete, primjerice, onda vidite te ostatke nekih zidina, zidova. Pa tu vidite koliko su narodi u prošlosti doista Boga promatrali kao doista štit, kao zaklon i utvrdu, i to na konkretan način prikazali. Reci pak 14 do 16 prikazuju konačni, dakle, finalni, da ja bih to rekao, znači, finalni onaj tonalitet psalma je ovdje, da se prikaže spasenje na konkretan način koje daruje Boga. Dakle, ne da to do sada nije bilo prikazano, je, ali sad se pokazuje na koji način konkretno, dakle, da je Bog onaj doista koji će dati spasenje svome narodu. Evo, to je na neki način strukturiranje psalma s obzirom na tematske, odnosno literarne ili biblijsko-teološke motive koji se u njemu nalaze. Ali mislim da moramo prikazati još nešto, zar ne? Sad je, jeli, ova, slijedi struktura na temelju likova i motiva u tekstu. Evo, koja nas onda vodi, jel, baš u ovo, ajmo reći tako, dublje proučavanje psalma? Tako je. E sad dolazimo do strukture koja je važna i mislim da je to ono što se nekako i naši pratitelji, moramo se svi to učiti, učimo se neprestano, da kad čitamo biblijski tekst, da na jednoj čisto narativnoj liniji, kao kad čitamo neki bilo koji drugi tekst, dakle, učimo se kako ćemo kroz likove koji se pojavljuju napraviti određenu strukturu. Tako i ovdje sad imamo likove i motive. Od 1. do 8. retka vidimo da ovaj psalam doista, kako smo i rekli, po njegovom književnom rodu i vrsti,
se može prikazivati kao hodočasnik koji se nalazi u hramu. Jer ćemo uskoro vidjeti da se i oni epiteti koji su za Boga i sam kolorit psalma prikazuju doista hodočasnika, vjernika koji se nalazi unutar hramskog prostora i koji je tu našao okrilje pod zaštitom Boga. Druga stvar, sa retkom 9. vidite ispovijest vjere, gdje sad taj hodočasnik na konkretan način, dakle, ispovijeda svoju vjeru u Boga, u njegovu realnu prisutnost koja je u hramu, na potpuni način manifestirana, ali ona se naravno može vidjeti onda i u životu i u realnim životnim situacijama. I na koncu, od retka 10. do 16. vidimo da taj hodočasnik sada polazi, odlazi od Boga i ponovno se vraća na neki način u svoju svakodnevnicu, gdje u snazi svećeničkog blagoslova koji dobiva u krilu, dakle u podneblju hrama, sada može ponovno ići u svoj život. Tako da i ovo može biti jedna struktura. Još samo jedna misla, zašto je to važno? Ja nekad i studentima govorim, studentima nekad zna opas kosa na glavi, pod navodnicima, kad ja njima kažem da moramo malo gledati u tekstu kako je strukturiran. A onda oni kažu, pa to je matematika. Dakle, nije to matematika. Nekad to nije jasno, evo, i studentima teologije i drugim ljudima. Ono, zašto bi sad mi, bibličari, insistirali na strukturi? Pa zato što već struktura teksta ti daje neke odgovore, koja bi možda bila duhovna poruka teksta. Jer ako smo tekst razlomili po nekim cjelinama, po nekim dijelovima, dakle, nije to priručnik matematike, nego je to doista pomoć da dođemo do duhovne, odnosno teološke poruke jednoga teksta. Evo, zato smo ovdje napravili na početku evo ovo određeno strukturiranje teksta, pa čak i na dva načina u našem slučaju. Da, ono što je nama kao čitateljima Svetog pisma malo prisutno, a što je jako važno za sve tekstove, da mi iz sadašnjeg vremena i prostora promatramo i čitamo tekstove koji su nastali također u određenom vremenu i prostoru. I možda taj osjećaj, odnosno ta stvarnost nam manjka da bismo razumjeli onda neke tekstove, da bismo se onda upustili evo, i u ovakve neke analize ili strukturiranje samoga teksta. U tome nam književnost jako puno može pomoći, je li tako? Apsolutno se slažem, da. Da, mi smo ljudi svoga vremena. Meni je to sasvim jasno. Ali ako želimo biti pošteni i ako se želimo baviti nekim stvarnostima iz prošlosti, moramo biti ponizni i jednostavno prihvatiti to da moramo se vratiti puno godina unazad u nešto što je negdje nastajalo kako bi mogli razumjeti ono o čemu je riječ i o čemu se doista govori. I zato, dakle, se onda može, kad se pozna kontekst, govoriti i o strukturiranosti određenog teksta, kako bi iz toga doista donijeli neke teološke, naravno, zaključke i duhovne za naš život, koji su nam, naravno, jako važni. Evo nas ovdje, opet je li na prvome dijelu, iz jednog drugog kuta, i ovdje smo istaknuli dva pojma koji su u toj temeljnoj misli sažeti, a to su ti što prebivaš i ti što počivaš. Neki glas nekome govori ti što prebivaš i što počivaš. Znači, negdje je netko nastanjen. I završava s ovim, Bože moj. Neki glas se obraća Bogu kao Bože moj. Što se time već na početku psalma zapravo želi izreći? Da, želi se izreći. Prva stvar, vidite, da doista možemo promišljati da je ovo tekst koji se smješta unutar hramskog prostora. To je jedna stvar, vidite, prebivati, počivati u sjeni svemogućega, u sjeni svevišnjega, u prostoru samoga Boga i da taj Bog je doista moj Bog. To je jako važno ovdje se shvatiti. Dakle, da Bog je nešto što doista je moja svojina. Kao što smo mi Boži narod, tako je on naš Bog. To je ono na što insistiraju svi spisi Staroga Zavjeta, onda i Novoga. Dakle, da je to
da je Bog doista nešto s čime ja mogu u osobni kontakt, u osobni odnos doći. Evo, to je jedna predivna stvarnost koje mi često nismo svjesni. Evo, to prebivati, počivati, dakle, u zaklonu samoga Boga i da možemo Boga nazivati doista svojim, da je to naš Boga. Tko to govori, koji je to glas ovdje? To je glas, dakle, različiti mogu biti odgovori, ali vrlo vjerojatno je, dakle, da je to glas samoga psalmiste koji se obraća hodočasniku, a može to biti jednostavno jedan osjećaj koji svaki vjernik ima, dakle, koji osjeća da on kada boravi unutar prostora svetoga, da doista osjeća, dakle, jer prebiva u prostoru svetog prostora, u prostoru hrama, danas je to crkva, naravno, u prostoru svetišta, da doista osjeća kako je Bog nešto što je njemu blisko, nešto što je dio njegove osobne stvarnosti. I onda taj, vidite, osobni odnos sa Bogom se proteže onda kasnije kroz sve realnosti života vjernika u ovome psalmu. Da možemo reći već na početku, je li, da nas ta temeljna misao počivati pred Bogom oslobađa ili osposobljava zapravo da priznamo realnost kako je to i psalmist mogao priznati, odnosno u svojoj molitvi kretati od realnosti kojom je okružen. I zato ovdje vidimo, dakle, prikaz realnosti života vjernika koji se utječu Bogu, i evo želja za nekim oslobođenjem i štitom i obranom. Da, to je istina. Dakle, pošli smo od te temeljne misli, dakle, da počivamo u prostoru Božjemu, i onda gledamo, aha, što sada, kako ja živim svoj život pred Bogom, evo, kako ja živim taj život. Dakle, u realnim, konkretnim okolnostima svoga života, ono što kod vjernika je uvijek prisutno, mi želimo doći do slobode, znači da postanemo slobodni ljudi, da zato što se osjećamo Božjima, da nismo sputani nekim, ne znam, svojim nekim kakvim navikama, običajima ili ne znam čime, da osjećamo neku tjeskobu ili strah, nego da doista u slobodi, zato što smo Božji, možemo živjeti, evo, doista radosno svoju svakodnevnicu. I zato onda, evo, Boga možemo nazivati doista svojim štitom i obranom, što će kasnije biti prikazano u ovome tekstu kroz različite slike iz našega života. Ali, dakle, da, temeljna je to doći do toga osjećaja da smo, zato što smo Božji, jer nas Bog ljubi, da smo doista slobodni živjeti svoj život koji nam je darovan. Da, ovdje su nadalje u recima 5-6 zapravo prisutni strahovi koji su i dan danas vrlo realni, jel, i mogući kod svakog čovjeka. Strašilo noćno, kuga, pošast, sve je to nešto što se tijekom ljudske povijesti ponavlja, osobito kuge i pošasti. To znači da psalmist zapravo donosi konkretne slike straha ili pak simbolike onoga što je predstavljalo strah. Točno. Mislim da je to jako važan moment na kojemu se treba zadržati. Iz kojeg razloga? Zato što od kršćanstva i općenito od odnosa sa Bogom ne treba stvarati tek priču. I često je problem što kod vjernika jednostavno od vjere i pa onda i teološke stvarnosti, pa i Biblije, mi jednostavno stvorimo da je to neka priča onako, koja se ne tiče toliko nas i našega života. I zato psalmi su konkretni. Vidite, židovska kultura je konkretna kultura. Znači, to nije kultura, ne znam kakve abstrakcije. Židovska kultura ne poznaje toliko kao kod nas katolika je možda prisutan, pa i mistični jedan element, mistika i tako dalje. Ne. Kod židova je kultura više konkretna kultura. Dakle, bez nekog abstrahiranja. Dakle, vi se nalazite, primjerice, vi se nalazite u pustinji. Dakle, vi se nalazite u kontekstu Bliskoga Istoka. Dakle, noćno strašilo.
Ako ste vi u studeni, u ledu, u ponoć, u pustinji, gdje je temperatura pala, gdje je po danu bilo 38-40 stupnjeva, na večer je hladno, ako nemate neki pokrivač ili nešto, vi ćete se smrznuti. Ujutro će opet doći toplina. Evo, to su konkretne slike iz života. Strelica, različiti ratovi, nešto što se događa, dakle, na Bliskom istoku, što je nažalost svakodnevnica, gdje vam je život neprestano ugrožen, gdje doista tražite u konkretnim okolnostima života Božju zaštitu i vjerujete da će vam Bog pomagati, kuga, tmina. Evo, sve su to konkretne datosti života. Mislim da ćemo kasnije imati vremena da malo još konkretiziramo na što bi možda to psalmista mislio kada to kaže, pa ne bi sada ulazio u to, ali da, to su konkretne opasnosti s kojima se konkretni čovjek suočava. I baš psalmi nas uče. I to bi bilo sjajno kada bi mi to kao vjernici, kao kršćani, danas naučili, evo, da vjera je ozbiljna stvar, da je to realna stvar, dakle, da to nije nešto, neki naš imaginarni koncept koji smo mi sebi zamislili, nego da je to nešto, da, idem se suočavati sa realnošću svoga života, koji je često me straši, koji se često bojim, ne želim biti odgovoran, nego neka ću pobjeći u neki svoj začarani oblak i krug koji sam sebi stvorio, ili strelice drugih ljudi, i mogu to strelice biti direktne strelice, mogu to biti duhovne strelice koje netko želi baciti i tako dalje, tmine neke, evo, sve su to stvari koje su konkretne stvarnosti života, koje nisu tek, aha, netko priča o tome, ne. Nego mi vidimo u našem životu da su to stvarnosti na koje mi nailazimo i da se s njima moramo doista u snazi Boga znati nositi, tako što ćemo se hrabro s njima suočavati, nećemo bježati od te iste stvarnosti. To su psalmi, evo. Barem ih ja tako vidim, činim se. Da, ja mislim da su psalmi doista to ohrabrenje za realnost tako pred Bogom i naravno pred samim sobom, ono da sebi na temelju psalama, na temelju onoga što se u njima na ljudski način priznavalo kao opasnost, molba, zahvala, tužba, da i mi budemo kadri zapravo kao takvi dolaziti pred Boga, time ne umanjujemo Boga. Ako mu pričamo lijepe priče o sebi, onda možda više umanjujemo, jer to znači da često nismo iskreni. Zato nas ove slike, ovi motivi iz ovog psalma zapravo ohrabruju, aha, smijemo definirati ono što nas straši. I ono što rađa strah u našem životu. Zanimljiva je zapravo ta pedagogija koja se može iščitavati kroz psalme, a to je da se ne ostaje na onome što straši, što donosi neke nesigurnosti, nego vjernik unatoč svemu ide dalje, ono opstaje. Unatoč zla, jel, kojim je okružen ili kojemu je izložen, i to čitamo, jel, u sljedećim recima. Tako je. Točno, da. Unatoč realnosti, surovosti, da, ne možemo ostati u strahu. Znači, Bog od nas ne traži da, aha, mi smo sad otkrili nešto i mi smo blokirani i mi ništa nećemo napraviti zato što smo došli pred neki zid u našoj svakodnevnici. Ne, nego psalmi su realizam života. I zato bilo koja duhovnost, ja ne znam, mene općenito ljudi poznaju i kroz ova biblijska predavanja i sve, kažu, pa ti si realan, pa mislim, treba biti realan. Ja mislim, ne volim kad stvaramo od duhovnosti neku nadripobožnost, nekoga oblaka iluzornoga i ne znam što, treba biti realan. Psalmi nas uče da moramo biti realni, da Bog očekuje da smo iskreni i realni. Aha, ja imam neke probleme u životu. Ja imam neke strahove, ja imam neke traume koje mogu biti veće ili manje, ali nije rješenje da ja sad zakopam se, da ja zatvorim se negdje u neki svoj prostor i ja, evo, neću izaći iz sebe, ja se bojim i gotovo. I moj život više onda jednostavno nema, ne da nema smisla, bilo bi to preružno reći, ali gubi radost. Znači, Bog je sve nas stvorio da se osjećam ispunjeno, radosno. E, ali ako unatoč nekim problemima, ja, što ću ja sad napraviti ako sam došao do nekoga zida? Pa nastojati ću, dakle, uz Božju pomoć izlaziti iz tih
situacija. Dakle, ne sad imam neki problem i sad ja ću se zakopati, ja ne mogu ništa u svom životu ostvariti, jer bo došao sam pred neki sideo. Psalmi su reala, čisti realizam našeg ljudskog života. I mislim da kada bi ih molili, svi kada bi ih molili, mislim da bi postajali puno, puno zreli vjernici. Ja ne kažem da nema puno prekrasnih, predivnih ljudi u našim župama, zrelih vjernika, odraslih. Ponekad se sam zastidim pred vjerom nekih ljudi, ja to osobno priznajem, ali imamo opet jedan dio ljudi koji nemaju toga realizma kršćanstva i doista jednog realnog pristupa i Bogu i Božjemu životu, gdje nekako pokušavamo kroz neke svoje načine možda pobjeći u neku duhovnu sferu, a da se nismo suočili i razriješili sa nekim konfliktima koje postoje u našoj realnoj životnoj stvarnosti. Da, zapravo u vjeri ima veliku ulogu i znanje, odnosno i poznavanje. Kako da. Osnovnih knjiga, jeli ovdje se misli na Sveto pismo, ali i na sve ono drugo što nam crkva nudi za naš duhovni, za naš kršćanski rast. Možda je nekad lakše oslanjati se, ne znam, na neka svjedočanstva, na priče jednih drugih i tako dalje, nego li se sam uputiti u ova putovanja vlastitog otkrivanja Boga i njegovog djelovanja u mome životu, čak i u trenucima kad ja mislim da ga nema ili da se malo distancirao. Tako, mislim da je dobro zato da što više se bavimo psalmima, jer u liturgiji crkve su oni zapravo jako prisutni. Oni koji mole častoslov dnevno mole psalme, redovnici i redovnice, ali i puk Boži, ima puno vjernika laika koji mole častoslov. Svaki dan na misi ćemo čuti jedan psalam. Tako da zapravo psalmi su nam od starozavjetnih tekstova nešto što nam je jako, jako i blisko. Možda neke čak znamo i na pamet. Ali evo, o tome možemo još i malo kasnije. Da ne izgubimo našu nit, dolazimo opet do ovog središta u kojem je i ta, ajmo reći, centralna ispovijest, jel, Jahve je zaklon tvoj, Gospodin je zaklon tvoj. To je kao temeljna misao. Nešto što je zaklon pruža i sigurnost i utočište. Gospodin je taj zaklon, jel, prema ovome psalmu. Možemo li reći zapravo da je to izraz sigurnosti u trenutku kad možda to nije tako lako niti izreći? Da, naravno, cjelokupni psalam, ovaj psalam 91. orijentiran je da prikaže zaštitu i sigurnost, znači cjelokupni. Ovaj psalam, dakle, inzistira, to smo rekli, dakle, na realnosti života, suočavanju, ali u toj realnosti nismo, ovaj psalam nas uči da u protivštinama života čovjek nije prepušten sam sebi. To ono što često ja znam čuti od ljudi u pastoralu. Kako misle da ništa nema, Boga nema i sad ja moram pronaći neku molitvu ili neko rješenje ili nekoga svećenika koji će meni razriješiti na direktan način moj problem. Pa ovaj psalm nas baš uči, ne, Bog je uvijek prisutan jer je zaklon i utvrda. Bog ne može sebe opozvati. Pa se, to je to znanje o kojemu govorimo. Kada bi mi postali svjesni, pa možemo to reći na intelektualnoj, ali više na duhovnoj razini, da Bog jeste, da je živ i da nas doista štiti i brani. Ali gledajte, mi dolazimo u kušnju. U kušnji ti vidiš koliko ti doista rezistiraš u svojoj vjeri, koliko ti ostaješ vjernik. Lako je vjerovati kada je sve lijepo, kada je sve krasno, kad nam sve ide u životu. Ali baš u onim trenucima, vidite, zato i ovdje se i prikazuju te strelice kuga, tmina i loše, tu treba povjerovati da je Bog zaklon. E, u tim teškim životnim situacijama. I zato ovaj psalam inzistira da je Bog zaklon. Ovaj psalam se inače, kao i svi drugi psalmi, se često moli i u monaškim zajednicama i u krilu naših svećeničkih zajednica i kod vjernika, upravo u situacijama kada ljudi traže Božju zaštitu, Božji zaklon realni. Recimo, kada suočavamo se sa nekim teškim situacijama, kažem jedna gospođa neki dan, kako sam joj rekao da ću imati predavanje na ovu temu, kaže, to je sjajan psalam. Ja kažem, zašto?
Zato što kaže, to je taj psalam meni osobno daje hrabrost i snagu kada moram se suočiti sa nekim teškim životnim situacijama, kaže, onda baš ide posegnuti za tim psalmom. Ali gledajte, ona nije pobjegla. Ona je molila taj psalam, ispunjala sebe doista vjerom i Božjom snagom da se može suočiti, dakle, sa onom teškom traumatskom situacijom u kojoj se nalazi. Evo, to je ono što je važno da shvatimo. Dakle, Bog jeste zaklon, Bog jeste utvrda, jer psalmista ovdje koristi sliku jednog opasanog, utvrđenog grada koji je na Bliskom istoku, dakle, to je nešto što je tamo realnost. I vi da niste imali zidine, dakle, da niste imali grada koji je bio utvrđen, koji je bio štićen, koji je bio branjen, jednostavno napadači mogu doći, tamo je ratovanje bilo na svakome koraku i to je bila svakodnevnica. I u tome, dakle, Bog je morao štititi. A s druge strane, taj zaklon i utvrda koji se ovdje spominje, to isto prikazi i prirodnog ambijenta tamo, primjerice stijene, različite prirodna utočišta i skloništa je nešto što je čovjeku koji je bio nomad, koji je bio lutalica, nešto što mu je neprestano pomagalo mu je, dakle, da sačuva svoj materijalni život, ono što on jeste, dakle, unatoč onim stvarnostima na koje je naglasio. Tako da je ovaj psalam nešto što nas doista, evo, uči zaštiti i štitu. Recimo, jedan bibličar, Kittel, poznati, on njegov je riječnik poznati teološki Novoga Zavjeta. Dakle, on je rekao, on koristi jedan izraz za ovaj psalam, on kaže da ovaj psalam nas uči jednom teološkom konceptu koji se zove providencija specialissima. To znači da nas ovaj psalam uči specijalnoj, posebnoj Božjoj providnosti. Dakle, da Bog, one koji su vjerni, da ih doista vodi i upravlja u njihovim životima i pomaže im u svemu onome na što oni nailaze. Ali treba povjerovati doista da Bog jeste zaklon, da je okrilje, da je štit i da je utvrda. Kada tako promatramo svoj život, onda možemo doista se hrabro nositi sa svakodnevnicom. Da, zapravo, psalmist daje opis Boga kakav je on. On je zaklon, utvrda, on je okrilje. Ali istovremeno donosi i slike što on sve može učiniti, jel može zapovjediti anđelima. I ovdje u recima 12. do 13. čitamo, on je poput nekog čovjeka, poput oca ili majke, koji nosi na rukama. Jel, meni je odmah, kad sam vidjela ovaj tekst, došla slika oca ili majke koji malo dijete nosi na rukama, jer je ono možda umorno ili ne može hodati ili ne zna jel se ozlijedilo. I čuva, jel, na svim putovima da se ne spotakneš o kamen. Dakle, kad si nošen, jel, onda si nekako i u sigurnim rukama i zaštićen si. Da, to je lijepa prekrasna misao iz konkretnog života koja, usudio bi se reći, zasigurno aludira, mislim da je to važno podcrtati, na temeljno iskustvo izraelskog naroda. Znači, ovaj psalam prikazuje iskustvo Izraela, koji je doista bio nošen na Božjim rukama. Kad čitamo knjigu Izlaska, kad čitamo knjigu Ponovljenog zakona, onda vidimo kako je doista Bog bio onaj koji je svoj narod izbavljao, oslobađao, štitio u realnoj situaciji jedne opresije, dakle, jednog naroda koji ih napada. Tako da ovaj psalam zasigurno računa na tu veliku iskustvenu baštinu izraelskog naroda, vraća nas na same početke izraelske vjere, a temeljna nekako, pa nećemo reći dogma, ne bih to nazivao dogmom, ali je temeljno iskustvo Izraela, oslobođen sam. Dakle, slobodni smo narod, imamo svoju zemlju koju nam je Bog dao. Dakle, oslobođenje, o čemu govori knjiga, cjelokupna knjiga Izlaska, kako je Bog bio onaj koji je dao Izraelcima slobodu. Nisu ju oni dobili ratovanjem, nego je ta ista zemlja, ta ista sloboda, dakle, je plod čega? Ta zemlja je plod milosti. Dakle, Bog ju je darovao. Nisu oni bili specijalno veliki narod, nisu oni bili, ne znam kako, moćni, nego im je doista, evo, Bog u svojoj providnosti darovao sve ono što je imao. I zato se, dakle, govori o tim slikama. Ova slika je čudesna kad govori o anđelima koji će nositi, koji štite. Tu istraživači će reći, dakle, da taj dio psalma
ovdje želi doista Boga prikazati ipak kao onostranog. Dakle, da je Bog onaj koji svojim anđelima, dakle nebeskoj stvarnosti, može zapovjediti da potpomažu našu stvarnost. Evo, to je taj element ipak onostranosti u psalmu. Dakle, da ne bi ostali pretjerano na zemaljštini, možda, dakle, kad govorimo o ovim konkretnim situacijama, je to da, Bog pomaže u konkretnoj situaciji, ali pomaže, vidite, anđeli, dakle, doista se spominju, dakle, nebeska Božja unostrana pomoć, dakle, u konkretnim datostima ljudskoga života. Da, ovdje je još zanimljivo, kaže, nogom ćeš gaziti lava i ljuticu, zgazit ćeš lavića i zmiju. To su baš nekako jake slike. Ono, kad zamisliš lava, nogom ćeš gazit lava, pa to je nemoguće. Mislim, ne možeš mu stati ni na glavu, vjerojatno, pravom lavu. I ljuticu, posebno je li izabrana životinja između ostalih koja se može gaziti. Zato što je Bog je li, s njim. Zašto baš ove životinje? Imaju li one neku posebnu simboliku, budući da su ovdje spomenute? Ili isto zbog okruženja, jel, u kojem su oni živjeli, pa su to bile i neke česte možda opasnosti? Pa, ove životinje, moguće su različiti odgovor na to pitanje. Bibličari nekako uvijek se dijele na dvije, ja bih to rekao, skupine. Od onih koji jednostavno žele u tekstu vidjeti samo tekst, dakle vidjeti jednu prirodnu sliku, opasnost, a ima i onih koji u ovome tekstu gledaju neke takozvane intertekstualne aluzije. Što to znači? Dakle, da vi u ovome gaženju ljutice, zmije, da možete vidjeti odjeke knjige Postanka, gdje bi onda onaj koji je doista pod Božjom zaštitom, onaj koji se uzdao Boga, da bi bio onaj koji gazi ono što je zlo, zmiju, zmijica iz knjige Postanka. Dakle, da gazi misteri zla, ono što je zlo, i da se doista onaj koji je u Bogu ne mora bojati nikakvoga zla. A to je u psalmu ovdje na poseban način prikazano tako što imamo u paralelizmu zmiju, dakle imamo lava i zmiju, a ispod imamo lavića. Dakle, u psalmu je uvijek važno vidjeti kako imamo paralelizam gdje se pojačava intenzitet nečega što je rečeno. Tako i ovdje, dakle, govore se o lavu, govore se o zmiji. Kažemo, neki kažu da su to konkretne opasnosti koje su bile, a neki u tome doista vide i određenu dakle, aluziju, dakle, na ono što se govori i u drugim spisima Staroga Zavjeta, gdje bi ovo doista bio odjek Božje zaštite onda. S druge strane, vrlo je zanimljivo, dakle, da i kad gledamo u kontekstu Novog Zavjeta, da će Isus reći svojim učenicima, dakle, da im govori, kaže, popiju li što smrtonosno, njegovi učenici neće im nauditi. I oni isto, kaže, gazit ćete po zmijama, po štipavcima i tako dalje. Tako da i Novi Zavjet će kasnije koristiti tu sliku gaženja nečega, a gaženja onoga što je otrovno, onoga što ne valja, i to neće nauditi kome? To neće nauditi onima koji su Božji poslanici. Oni kojima je doista Bog zaštita i koji se uzdaju doista Božju providnost, kojih, dakle, Bog ih vodi na njihovim životnim putovima. Evo, mnoštvo je, dakle, stvari, ali ono što je temeljno je, dakle, imati jedno konkretno pouzdanje u Boga, da Bog potpomaže i spašava moj život. Dakle, koliko god bili tmurni, crni moji dani, koliko god se ja možda nalazi u teškoći, da ja, ako doista vjerujem i Bogu predajem svoj život, da se onda ne moram bojati onoga što je loše u mome životu. Tamo vidimo ovdje, dakle, noćno strašilo. To bih isto malo možda prokomentirao. Noćno strašilo, gledajte, na Bliskom istoku, da bi razumjeli tu sliku. Opet, morate znati, Blisko istočnu ima puno mitova, puno mitologije. Psalme ne možete razumjeti ako ne poznate i puno mitova koji su kolali na Bliskom istoku. To ne znači, dakle, da mi vjerujemo u mitove. To ljudi isto moji studenti. Ja kad govorim o nekim mitovima koji su prisutni u biblijskim tekstovima, oni meni kažu, joj, on uništava biblijski tekst. Ne uništavam ja vjeru, ne uništavam ja biblijske tekstove, nego govorim kako je Biblija se poslužila
određenim mitološkim slikama iz konteksta Bliskog istoka kako bi prikazali realne stvarnosti na koje čovjek nailazi u svom životu, a koje ne može prikazati drugčije nego posredstvom pripovijesti, posredstvom određenog mitološkog pripovijedanja. To ne znači dakle da su moji životni problemi izmišljeni, nisu. Ali mit mi služi, dakle neka slika mi služi da ja verbaliziram moja temeljna unutarnja životna iskustva, da mi ona doista mogu biti lakša. Tako i ovo noćno strašilo. Zašto noćno strašilo? Pa vi kad čitate knjigu Izlaska, onda možete vidjeti u knjizi Izlaska sve dobro i loše, ja to kažem i dobro i loše, što se događa u knjizi Izlaska. Kad se događa? Pa po noći. Po noći Bog je pobio Egipćane, jel tako? Po noći su se događala čuda. Po noći se dogodilo da je pomor ovoga i pomor dakle egipatskih prvorođenaca i tako dalje. Dakle, noć je na drevnom Bliskom istoku, u mentalitetu, noć je uvijek bila tren dana kada kolaju određene demonske sile. E, ali sad pazite, to moramo dobro razjasniti. Kad kažemo demonske sile, mnogi ljudi danas kad govorite o tim stvarima, onda automatski misle, ja gdje god se okrenem, ono sve neki demon će sad na mene skočiti ili ne znam što. To nije dobro tako razmišljati. Imamo dosta ljudi koji to tako sebi promatraju, onda unište sebi život jednostavno. Žive stalno nekome grču, nekome problemu. Dakle, na Bliskom istoku, dakle noćno strašno, dakle ljudi su doista bili su uvjereni, aha, postoje određene demonske sile, i one djeluju najviše po noći. Kada? Zašto po noći? Pa tad je čovjek pasivan. Čovjek spava. Čovjek je nemoćan. Čovjek je u snu. Čovjek ne funkcionira kao što funkcionira po danu. Dakle, čovjek je opušten. U snu je, spava. Imamo različite faze snaka. REM faza, ovaj ili duboki san, ovakav ili onakav. Znači, tu čovjek ne djeluje. Nema svijest. I tada ono što je loše može najviše izdominirati njegovim životom. Evo, to su sve stvarnosti od kojih nas Bog tada u toj percepciji može braniti, štititi. Pa i tada, kad sam ja nemoćan, Bog mi pripomaže i rješava moju životnu situaciju. Ovdje isto je vrlo zanimljivo u kontekstu ovih strelica. Kuga i tmina ili pošast što hara u podne u ovome tekstu. To je jako zanimljivo. Kad se govori o kugi, meni je taj na hebrejskom jeziku taj izraz je deber ili, e sad, on je problematičan. Zašto? Zato što ovisno o vokalizaciji te riječi imate tri konsonanta, dalet, bet i reš, dakle za one koji znaju hebrejski to će im značiti, za one koji ne znaju ništa im to nije saznačilo. Ali ta tri konsonanta, dbr, ovisno o vokalizaciji, dakle imate različita značenja te iste riječi. Ona može značiti kuga, dakle kuga može značiti neka bolest, neki plikovi ili nešto, a može ta ista riječ može značiti i otrov, može značiti i pelin. Sad nije jasno na što se dakle to ovdje misli, ali ta ista riječ, ti isti vokali mogu značiti i riječ, davar, može biti riječ. Tako da, vidite, poznavanje hebrejskog jezika nas ovdje uči da kad se spominje kuga, to je naš prijevod, mi ne znamo na što konkretno, na koju to opasnost ovdje psalmista misli da Bog treba zaštititi. E sad, bilo da je to kuga, ili je to neki otrov, ili je to neka loša riječ koja želi uništiti, difamirati čovjeka, od svih tih stvarnosti Boga doista štiti. Meni osobno je ovdje kuriozitet da se ta ista riječ, taj dever koristi u kontekstu knjige Otkrivenja, kojim sam se više bavio, gdje tamo imate, da se ta kuga spominje, dakle gdje imate ona četiri jahača apokalipse, da isto se spominje kuga kao jedna velika opasnost, ali dakle kad onda tu istu riječ analizirate, vidite da je to jedan otrov, gorak, jedan okus, koji čovjeka doista može uništiti u njegovom životu, u onome što on jeste. Ova pošta što hara u podne, ja mislim da se to može tumačiti na više načina, ali mislim da treba ići prvotno prirodno. U kojem smislu? Opet to ne možete shvatiti ako niste nikad bili u Izraelu u podne, primim se po ljeti. Po ljeti, u podne, biti u Izraelu, gdje god da se nalazite,
Ja ne znam, osim eventualno na Golanskoj visoravni gdje bi možda bila malo hladnije, ali neće biti hladnije po ljetu i tamo je toplo. Dakle, to je takva žega u podne, sunce vas toliko peče da to je doista pošast onda. Dakle, vi ste pustinja, judejska pustinja u 12 sati, dakle zeni dana. Normalno je da je čovjek to vrijeme smatrao kako, pa to je vrijeme pošasti, tada mi nije do ničega, neću tada biti vani, tada moj život je ugrožen. I te kroz konkretne stvarnosti života, dakle, moj život se urušava, moja egzistencija više ne postoji, zato što sam ja izložen suncu, koje me doista peče, koje me uništava onome što ja jesam. Evo, to su stvarnosti o kojima se može govoriti. A s druge strane, neki istraživači kažu, dakle, da opodne i u tom vremenu, dakle, to je vrijeme dana kada čovjek već nešto radio, polako se i umorio, pa već je to polako onako vrijeme nekoga kad čovjek onako osjeća određenu uljuljanost i umor, i tada opet u kontekstu Bliskog istoka to je vrijeme kada ga može uhvatiti neko zlo, nešto što je zlo u njegovome životu. A tmine pak, o kojima govori tekst, tmine su nešto što je biblijski simbol još od knjige Postanka. A onda kasnije imate u knjizi proroka Izaije, pa evo sada će nam na božićno tajstvo, dakle i na ponoći što će odjeknuti. Narod koji u tmini hodio, svjetlost vidje veliku. Onima što mrkle kraj smrti obitavahu, svjetlost jarka osvan. To vam Izaija 9.1-6. I tamo vidite, dakle, kako je tmina i svjetlo. Pa to su temeljni simboli za Božje djelovanje. Dakle, onda i riječ koja tijelom postade kod Ivana. Isto je što svjetlo. Dakle, svjetlo u tami svijetli, tama ga ne obuze. To je Krist, to je riječ koja se utjelovila u Ivanovom evanđelju, u prologu. Tako da, kad čitamo psalme, mi jednostavno moramo imati otvorenu cijelu Bibliju, jer na temelju psalama vi možete jako puno konekcija, dakle poveznica sa drugim tekstovima vidjeti. Tako da i ovaj psalam nas doista uči, dakle, da Bog je vjeran, uvijek ostaje vjeran, uvijek vodi svoj narod, ali je pitanje koliko smo doista mi ljudi, koliko mi to vjerujemo, evo. Koliko ja doista se predajem u svome životu i vjerujem da doista Bog moja zaštita i moj štit, evo, u svim ovim konkretnim stvarnostima života koji postoji i koji mogu, dakle, ugroziti moj život. To je onda jedno iskustvo u koje ja ulazim i koje onda doista meni pomaže da ja nekako trezvenije, realnije živim svoju vjeru, a onda isto tako i svoju svakodnevicu. Evo, psalam završava zapravo utješno, jel', za sve nas, s tim konačnim prikazom Božjeg spasenja. I pročitamo li opet ove retke od 14. do 16. učinit će nam se kao da glas samoga Boga progovara, odnosno sam Bog progovara što je sve spreman učiniti. I možemo reći da zapravo od onog poticaja u hramu, reci Gospodinu, psalam završava tako da sam Bog govori. Odnosno, Bog odgovara, to jest spašava. Možemo li reći da je to zapravo ta završna riječ ovoga psalma? Ja mislim da ne da možemo, nego da moramo reći to. Ako smo pažljivo pratili cjelokupni psalam, onda vidimo kako je njegova kulminacija konačno u tim recima finalnim 14. do 16. da vidimo kako Bog doista daruje svoje spasenje. I to spasenje koje daruje, dakle, konkretnome čovjeku koji se nalazi u konkretnome prostoru, u prostoru i vremenu, i gdje mu doista pomaže, kao što je vidljivo u tekstu, jer kaže da izbavit ću ga jer me ljubi, zakrilit ga jer poznaje ime moje, zazvat će me, a ja ću ga uslišiti, s njim ću biti u nevolji, spasit ću ga i proslaviti. Evo, to je doista realnost, u realnost u koju mi ulazimo kada molimo ovaj psalam. I zato doista možemo reći da psalam ima svoju kulminaciju u konačnome Božjemu oslobođenju i prilasku Boga čovjeku. Dakle, Bog je prisutan u svemu,
u svim realnim stvarnostima života, a onda ga na to na konkretan način isto i pokazuje tako što čovjeka, zato jer je vjernik, jer ljubi Boga, on ga doista izvlači iz tih teških životnih situacija. I što radi? Dakle, prva stvar, vidimo na koncu u tekstu, 14. redak i meni predivan, kaže da Bog izbavlja, znači prvo glagol izbaviti, znači realno me vodi iz teške situacije. Drugo, zakrilit će me jer ja poznaje, jer onaj koji vjeruje poznaje Božje ime. I to zakriliti. To je jedan motiv koji možda nismo objasnili. Kako psalam ovaj je započeo? Kaže, onaj koji počiva pod zaklonom Svevišnjega. Zašto? Tu sliku ne možete shvatiti ako ne znate kako izgledao izraelski hram. Ako znate dakle da su postojali određeni kerubini koji čuvaju dakle svetinju nad svetinjama, dakle gdje je doista čovjek mogao doći do toga prostora gdje se nalazi žrtvenik i gdje doista tamo je mogao biti zakriven onim što su na neki način dakle Božje ruke kojega štite. Dakle, unutar hramskoga prostora. I zato nas Bog zakriljuje u onome što mi jesmo. Vjernik će zazvat, kaže redak 15. A on će uslišiti, s nama će biti u nevolji. Da kad god smo dakle, u teškim životnim situacijama, molimo ove psalme. To je jako važno da se učimo. Ajmo počet moli psalme malo više. Spašava nas Bog i proslavlja. Vidite, prvo, on će me spasiti u nevolji. Znači, spasenje koje je ovdje teološka kategorija, s jedne strane, a s druge strane, ne samo teološka, ona je konkretna povijesna kategorija, jer smo rekli da iz Izraelca spasenje bilo konkretno spasenje, konkretnim okolnostima. Ako je rat, a čovjek onda mora prestati rat. Ne mogu ja govoriti o nekom miru ako rat još uvijek vlada, ako još uvijek se ruše moji gradovi. Evo, to je u pitanju. Tako da Bog spašava i što radi na koncu? Bog proslavlja. Evo, to su važne kategorije koje vidimo. Dakle, prvotno me izvlači, spašava me i onda me proslavlja. Bog me proslavlja. Zašto? Zbog moje vjernosti. I zato je važno da kad god suočavamo se sa teškim životnim situacijama, da ne posežemo za ne znam kakvim svojim nekim rješenjima. Često to čovjek jer je slab, jer je mal, mi onda pokušamo tražiti rješenje u svemu. U bilo čemu. Jer čovjek kad je bolestan, primjerice, kad oboli od neke bolesti ili kad se događa neka trauma u obitelji, kod naših vjernika uvijek je to, aha, ja ću učiniti sve. Pa nekada ću posegnuti za onim sredstvima koje doista nisu sredstva koja priliče mojoj vjeri i mojoj duhovnosti i mome kršćanstvu, ali zato što je čovjek slab i mal i što želi sebi pomoći, on jednostavno, jer nema do kraja veliko pouzdanje u Boga, on će posegnuti za nekim drugim stvarnostima. Zato ovaj psalam nas uči da unatoč težini života vrijedi, dakle isplati se, ljubiti Boga, ostati vjeran, pouzdavati se u njega i onda se spašavamo. Jer ovdje kad je riječ o pouzdanju Boga, koristi se jedan glagol na samome početku koji se koristi za pouzdanje jedinog Boga. Ne za neku drugu stvarnost. Dakle, pouzdat se u ovome tekstu je jedino pouzdanje u doista Boga. Bogu vrijedi vjerovati. Ne toliko čovjek u ovome ili onome. Čovjek nas može razočarati. Vrlo lako nas čovjek razočara. Nažalost, imamo svi to iskustvo gdje previše smo vjerovali možda ovome čovjeku ili onome čovjeku, a on je jednostavno bio samo čovjek, jel tako? On nije Bog. I zato nije dobro da se mi u našem životu fiksiramo možda na neka rješenja ovoga ili onoga čovjeka, što zna biti zbog naše ljudske slabosti, nego jednostavno ne, ja vjerujem Bogu. Ja vjerujem Bogu i njegovom spasenskom zahvatu gdje me Bog konkretno izvlači iz mojih trauma, iz mojih rana, iz mojih teških životnih situacija. I tada onda ovaj psalam doista ima smisla. I onda ima smisla evo moliti ovaj psalam, evo i doista onda dobivamo određenu utjehu od Boga u onim stvarnostima u kojima se ja nalazim. I ovdje recimo evo samo još jedna misao kad vidimo retke 7 do 8. Ovo je majstralno. Ovo je recimo velika utjeha za mene osobno, a i za vjernike sve. Sedmi reda kaže, pa nek padaju tisuće kraj tebe, deseci tisuća sa desne tvoje,
tebi se neće primaći. Tek što okom pogledaš, već ćeš vidjeti plaću grešnika. E, samo kad bi mi to vjerovali. Kad bi mi vjerovali, dakle, doista, da unatoč zlu koje postoji, koje mi vidimo, nepravdama, ovakim ili onakim stvarnostima, da doista onaj tko vjeruje, ne mora se onda stalno bojati, ne mora biti u tjeskobi, u strahu, u grču, ne, nego sve može se rušiti oko mene. Ali ja, jer sam vjernik, jer sam u prostoru Božjemu, evo doista vidjet ću već sada za života, evo vidjet ću doista kako je Bog doista velik i može me izvući iz mojih teških životnih situacija. Zato je ovaj psalam, evo, doista, doista veliko ohrabrenje i utjeha na našem životnom putu i trebao bi to biti svima nama vjernicima. Hvala ti, Ivane, doista za ovo detaljno, ja bih rekla i vrlo poticajno tumačenje psalma za ove mnoge motive koje si nam osobito približio iz ove biblijske, semitske, židovske perspektive koji nama nisu tako bliski. Ne možemo baš ni naći na mnogim mjestima ni tu tolika tumačenja. Hvala ti što si puno toga sažeo da bi nam barem dio toga predstavio, jel? Jer sigurno bi mogli još, ne znam nija koliko vremena provesti, dugo. Samo na ovom, dugo u noć, jel? Ali evo ovdje ćemo stati, vjerujem da je doista onima koji su večeras s nama na biblijskoj karavani, a i onima kojim će kasnije slušati ovaj naš razgovor, da će ovo što su čuli i što slušaju zapravo biti na obogaćenje i poticaj. I evo, ponovno čitanje ovog psalma i tražiti Boga, donositi pred njega sve ono što mi jesmo, sve što nas okružuje, jer on je onaj i koji sluša i čuje i spašava i štiti. I evo, s ovim ćemo zaokružiti i ovaj naš večerašnji susret kojim smo razgovarali sa veličasnim Ivanom o Božjoj vjernosti i ljudskom povjerenju. Hvala ti, Ivane, doista još jednom od srca i evo, nadamo se naravno i nekim novim susretima u sličnom formatu. Da, evo, hvala vama na pozivu, hvala našim gledateljima. Vjerujem da sam osobno izrekao nešto što ću im koristiti na informativnoj razini, naravno na formativnoj razini, ali isto tako i na onoj vjerničkoj razini koja nam je svima cilj. Dakle, da znanjem iz Biblije, iz biblijske teologije, doista počnemo, evo, ne kažem da to već sada ne živimo, mnogi žive i to je pohvalno, ali da sve više ljudi živi doista jednu realniju duhovnost, jednu duhovnost koja onda doista, kako ja kažem, ima smisla. Ja nekad ljude znam provocirati, pa kažem da imam neke svoja promišljanja, pa i ono YouTube kanal i sve, kažem, kršćanstvo koje ima smisla. Neki dan me napao jedan čovjek, kaže, pa šta vi mislite, da postoji neko kršćanstvo koje nema smisla? Pa ja mislim da postoji ovoga, a vi ćete shvatiti što to znači ovoga. Tako da, evo, nekako se trudim da, jer nije, razum nije sve. Razum nije sve, naravno. Ne treba apsolutizirati inteligenciju, razum. I to nas može odvesti na krive putove. Onda moramo sve predomačiti, moramo sve u laboratoriju, veproveta, onda ljudi ne vjeruju u ovo, ne vjeruju u ono. Ne, nije sve razum. Ali što je naša vjera, što je naša duhovnost bez, pa ipak bez jedne, onako, pa razumski, moraš malo smisleno nešto vjerovati. Ako vjerujemo tek fanatično, frenetično u neke stvarnosti, ove ili one, bojim se kada bi malo analizirali neke osobnosti da, mislim, svašta bi mogli reći, bez osude, dakle, ne osuđujemo nikoga, ali mislim da iskreno bi onda mogli vidjeti da imamo kod ljudi dosta nekih problematičnih aspekata, strahova, nekih stvari koji se ljudi boje, gdje jednostavno nisu ih nikada znali verbalizirati javno ili nekome reći, pa onda jednostavno stvorili su sebi nešto što njima koristi, ali što doista čini mi se da nema veliki neki Boži predznak. Evo, to je, zato i ovo pohvaljujem, evo, i vaš trud oko ove biblijske karavane, i mislim da je to nešto što je izuzetno, izuzetno korisno svima nama. Hvala ti za sudjelovanje i za podršku i ohrabrenje. Evo, i nadamo se, evo, i nadalje i suradnji i
ovako međusobnim poticajima, naravno za dobro svih onih koji žele više saznati o Bibliji i koji se žele više družiti s biblijskim tekstovima kako bi rasli u svojoj vjeri i širili svoje horizonte. Zaključit ćemo susret sa psalmom 90. Mnogi bibličari preporučaju ova dva psalma moliti zajedno, jel tako, kao neku nadopunu. Pa evo, zaključit ćemo s ovim psalmom i onda ćemo još najaviti temu za naš sljedeći susret. Evo, možeš nam pročitati ti za kraj. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Gospodine, ti nabijaše okrilje od koljena do koljena. Prije nego se rodiše bregovi, prije nego postade kopno i krug zemaljski, od vijeka do vijeka, Bože, ti jesi. Nauči nas dane naše brojiti, da steknemo mudro srce. Vrati se k nama, Gospodine, ta dokle ćeš. Milosti budi slugama svojim. Neka se na slugama tvojim pokaže djelo tvoje i tvoja slava na djeci njihovoj. Dobrota Gospodina Boga našega nek bude nad nama. Daj da nam uspije djelo naših ruku, djelo naših ruku neka uspije.